svega, mislim, možemo, se mora poslije za ovo napraviti po troškovniku, ali treba procjena u kako ćemo proći problem. Problem su nam rolo bale, puše, znači puši se iz bala, vlaga je uhvatila bale, sad se bojimo da ne bi bilo požara možda. Ne znam da li da to mičemo ili... To je bilo nitko iz stožera, precijenito što se tiče pomoći... 1200 komada, nisu sve dobile, znači jedan dio što je ostalo krova to nije, ali veći dio je dobio. Sad, da li da to mičemo van, šta da radimo s tim? Ovo se ne bi došlo do požara. Da li može doći do požara? Znači, to neka, se, to neka procjene stručne službe. A ako se to mora micati, to je isto vaša šteta koju ćete unijeti u registar. Ali ono, sigurnost na prvom mjestu, a onda ćete po procjenu štetu. Koliko? Istina. Oras. Tako, budite vidjeti. Ali sreća, Ibo, što je sve bilo dobro. Dijete, gdje Marko? Moj. Ja njemu, eno, tam, mi tam stranu. Rekao, idi onaj mali traktor sprem pod krov, a dečki bili kraj traktora. I ovaj jedan pobegne tamo, a ovaj stari pogne u bale. Kad on kad je deda, ono puca sve preko glave, nosi. I on kad ide i pade tu i u blato, a on ga zove, a Marka je poklopio lim. Onom dvorištu, kad je nosio s onih zgrada, on je zvao, tražio. Tamo gdje su mi ovce izišao van, pogledam, ja se skoro slušao, ne postoji hala. To je bila hala. Hala, 22 i 10 dugačko, hala, sve u limu, vrata, na glavi, sve u limu, sve složeno. Jedno sam pogledam, a hala je sve preko cete, evo potrebalo mi svoj ostro, betonski stupa, sve je od... Ne mogu doći vatrogasce, niko nam nijemo, barna blokirana, odavde od Grđevca, tu 50 auta se nakupilo, pokrit se ljudi natrag. Onda smo išli prvo mi. Evo, danas smo u obilasku poljoprivrednih gospodarstava koji su stradali, čija su gospodarstva stradala u olujnom nevremenu. Obašli smo dva gospodarstva, obaći ćemo ih još nekoliko. Inače su kao i u drugim situacijama koje su pokazale različita područja Hrvatske kad se radilo elementarnim nepogodama. Naši stručni savjetnici iz Uprave za stručnu podršku Ministarstva poljoprivrede, odnosno bivše savjetodavne službe, odmah prvi dan nakon takvih događaja obišli gospodarstva. Nemoguće izlaziti u ovom trenutku. Hrvatska vlada će, kao i drugim sličnim situacijama koje nažalost evo pogađaju Hrvatsku, podržati ne samo poljoprivrednice, pomoći se i u drugim vrstama štete. I jako mi je žao zbog svih problema kojima su izloženi građani. Ljudi su i ljudi imaju velike štete na kućanstvima, na stambenim objektima. Što se tiče Ministarstva poljoprivrede,
u skladu, evo, i sa politikom hrvatske vlade, mi ćemo u suradnji sa županijom osmisliti jedan program potpore kako bi se donekle sanirao izgubljeni prihod, a što se tiče narušenog gospodarskog potencijala svih ovih gospodarskih objekata ili poljoprivrednog zemljišta ili gubitka na životinjama, to će sve biti nadoknađeno putem mjere 5 programa ruralnog razvoja koji služi za. U nadoknadi izgubljenog prihoda. Nerijetko se dogodi da gospodarstvo nema i drugi prihod, da se nepogoda dogodila upravo trenutku kad su trebali naplatiti svoj cijeli godišnji trud i rad. I stoga je ova vlada pod vodstvom Andreja Plenkovića reagirala pored onoga što je predviđeno zakonom o ublažavanju posljedica elementarnih nepogoda i dodatnom potporom. To smo radili u Požeško-slavonskoj županiji, to smo sa županijama pripremili i u slučajevima proljetnih elementarnih nepogoda, napose tuča. Pripremili smo i zaključak koji se odnosi na sušu i to ne, taj zaključak nije vezan isključivo za elementarnu nepogodu. Tako ćemo sa županijom napraviti i za ovo područje. Revirnica ovdje na ovom terenu. Područje Luga se skriva. Jeste li slučajno iskoristili sklika da mi neko drži kišu? Ima još nekoliko dana posle. Još toliko tako i u onom starijem odjelu s druge strane ceste, još toliko, tako da ne znam, samo ovdje možda na kraju bude 4 ili 5 tisuća. A recimo u nekakvoj optimističkoj procjeni 4, nisam baš optimista. A takvih predjela na području Šumarije Grubišno polje ima još? Moglo bi biti, računamo do 10 tisuća, ali isto sa optimista, dozom optimista. To znači, a je li izvan Grubišnog polja još ima? Da, ima, taj val je prešao. Još čas ima. Na našem području izvan grada Grubišnog polja ima po okolnim selima sličnih situacija. Nalazimo se na području Šumarije Grubišno polje, uprava šuma Bjelovar. Upravo ovdje na području Šumarije Grubišno polje su najveće štete. Naše terensko osoblje je krenulo danas sa doznakom, izmjerom i procjenom, a prve preliminarne procjene govore da će nažalost samo na području Šumarije Grubišno polje biti i 10.000 kubika bruto mase, a onda iza toga na području Šumarije Čazma i Šumarije Ivanjska još na svakoj 4.000 do 5.000, i kako sada stvari stoje, bojimo se da će to biti 20.000, a možda i više bruto mase. A direktna šteta u vrijednosti robe, to je možda 7 ili 8 miliona kuna, jako je teško reći jer fronta, mi još nismo, ne znamo, nismo izmjerili vrstu, razmjeri, vrijednost je odnos 1:5, da li pričamo o bukvi, grabu ili vrijednim sortimentima hrasta, lužnjaka ili kiknja.